Pozdrav svima, ja sam Ivona Stanić iz VVFADRI-e, Svjetske organizacije za zaštitu prirode. Danas smo se okupili ovdje na Cvjetnom trgu kako bi pričali o jednoj iznimno važnoj, ali premalo zastupljenoj temi u našoj javnosti. Radi se o zločinima protiv prirode. Zločini protiv prirode četvrta su najunosnija aktivnost organiziranog kriminala na svijetu i iako se često povezuju sa dalekim egzotičnim zemljama, jako se često događaju i kod nas. Od svih zločina najčešće se kod nas događaju krivolov, trovanje i nezakonita trgovina divljim vrstama. I ovaj ovdje medvjed pored mene, odnosno medvjedica, simbol je upravo toga, svih žrtava pogođenih zločinima protiv prirode.